Poštovani gradonačelniče grada Zagreba, gospodine Tomaševiću sa suradnicima, poštovana izaslanice ministrice kulture i medije, gospođo Deranja Crnokić, poštovane kolegice i kolege, poštovani predstavnici medija, dragi prijatelji, srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskog prirodoslovnog muzeja i u svoje osobno ime. Eto danas za nas u dugoj povijesti muzeja, za nas prirodoslovce, ali vjerujem brojne generacije Zagrepčana, iznimnom događaju, događaju kada svečano otvaramo početak radova, kao što je kolegica rekla, na dogradnji i rekonstrukciji ove palače Amadeo, koja je dom Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, a u sklopu evropskog projekta. Današnji... Nekoliko tehničkih stvari reći o ovom budućem velikom projektu. Dakle, nalazimo se u palači Amadeu, koja je prije točno 142 godine znatno ozbiljnije bila rastresena ondašnjim velikim potresom koji je ostao jedan ožiljak na ovome gradu, a prije godinu i pol dvije smo dobili novi ožiljak i nema nam druge nego da ga pokušamo zakrepiti. Dakle, vidite na ovim fasadama svugdje pukotine. Uzeto je u obzir naravno sve što se dešavalo. Statika je ozbiljno isprojektirana. Zgrada će dobiti i nove temelje, to jest produbit ćemo temelje, učvrstiti ih i tako dalje. Bojimo se da se još nešto može pojaviti i kad počnu sami radovi, jer kad otučemo žbuku, uklonimo pregradne zidove, nismo sigurni da nas neće poneka pukotina još iznenaditi, no... U prigodi obilježavanja početka građevinskih radova na muzejskoj zgradi Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. Kao što je već istaknuto rečeno, trebalo je puno preduvjeta ispuniti da bismo danas mogli obilježiti sam početak ovih radova. Trebalo je detaljno razraditi projekt, kao i premjestiti bogati fundus ovog muzeja, koji kustosi već više od 150 godina vrijedno prikupljaju. Bitan projekt i za ministarstvo, ne samo za grad Zagreb, i Republiku Hrvatsku iz perspektive Ministarstva kulture i medija. Ja ću pokušati biti kraći jer vidim da već svi cupkate s jedne noge na drugu, na ovih dva ili tri stupnja iznad nule. Znači, vodit ću se primjerom onda iz zadnje govornice. Ovo je bitan projekt koji traje godinama i treba prije svega zahvaliti svima onima koji su dali doprinos da se ovaj projekt konačno dogodi. Kao što znate, iz Europske unije, iz fondova Europske unije je nekakvih 57 milijuna kuna, što je već rečeno, uspjelo se povući. Međutim, došli smo u jednu situaciju kada smo preuzeli vlast, a inače zanimljivo je za spomenuti da sam baš ovdje imao jednu od zadnjih konferencija za medije prije samih izbora ispred ovog Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, govorio o potrebi obnove kulturne baštine i kulturnih ustanova u gradu Zagrebu, posebice nakon potresa, ali ne samo obnove, nego i modernizacije, proširenja, unapređenja, a ne vraćanja samo na staro, kako je to bilo prije potresa. Naime, kao što je već rečeno, zatekli smo projekt koji, iako je trebalo biti odvojeno 12 milijuna kuna iz proračuna grada Zagreba za sufinanciranje ovog projekta, budući da je projekt počeo prije nekoliko godina kada još nisu cijene globalne krenule na gore građevinskih radova, građevinskog materijala, budući da je to bilo i prije samog potresa, nažalost smo se našli u situaciji da je javna nabava pokazala da su sve cijene, da su najjeftinije cijene najjeftinijih poduzeća koje su se javile na natječaj, traže da grad Zagreb dodatno odvoji 40 milijuna kuna kako bi se ovaj projekt realizirao. Znači, uz 57 milijuna kuna koje je povučeno iz EU i 12 milijuna kuna koje je trebalo biti iz proračuna grada Zagreba, bilo je potrebno dodati 40 milijuna kuna kako bi se projekt realizirao. Alternativa bi bila
propast projekta, vraćanje novca iz fondova EU. Nije bilo nikakvog vremena za čekanje, budući da projekt mora biti završen u sljedeće dvije godine kako bi se projekt, kako se ne bi trebalo vraćati sredstva Europskoj uniji. I u toj situaciji, nakon mnogih konzultacija, sastanaka, isto tako smo tražili mišljenje od gradske skupštine, budući da se radi o dosta velikom iznosu, i drago mi je da je gradska skupština u rujnu jednoglasno ili gotovo jednoglasno usvojila prijedlog da ovaj projekt ide dalje, da se osigura dodatnih tih 40 milijuna kuna iz proračuna sljedeće godine, iz proračuna isto tako 2023. godine. Jako je bitno, a i tu doista očekujem i od nadzora i od izvođača radova, od svih koji su uključeni u ovaj projekt, da se ovaj projekt doista realizira u tom roku. To je dosta ambiciozno, može se. Ovo je palača, a i dio isto tako bedema. Vidjet ćemo šta će biti sa arheološkim nalazima i tako dalje. Ali doista je bitno da se projekt završi do kraja, inače ćemo morati vraćati novac Europskoj uniji. Baš da je to posao za koje sam se prijavio. Ali uvijek se mogu vratiti. Kratko, samo